Dobro jutro! Dobrodošli u Auto Maritea Celebrity Makeover. U današnjoj emisiji moja gošća, jer ste vi to tražili, je poznata hrvatska glumica Mija Begović. Idemo! Mija, dobro poznaješ Figurelu, a sa nama je danas i Patricija, vlasnica Figurele. Bok! Bok Borise, bok Mija, dobrodošli. Boris, ti možda ne znaš, ali naša suradnja traje preko 15 godina. I moram priznati da kad god osjetim da se nešto događa sa mojim bilo kilama, bilo sa mojim tijelom, ja dođem u Figurelu, međutim, i vježbam normalno. I to da rezultate, i sviđa mi se zato što su mi rušili puno predrasuda i što se tiče ishrane, i uistinu svima govorim što sam naučila ovdje, to da se brže i više mršavi ako pojedeš biftek navečer nego ako odeš spavat gladan. Možda ne baš biftek Mija navečer, ali salata lagana sa piletinom ili puretinom, to je u redu. Ali ja sam zapamtila ono što meni odgovara i način na koji meni odgovara. Sorry, zato se često i vraćam k vama. To ćemo i od sada i promijeniti, da se i češće viđemo i da vas dovedemo u red, jer ovo je najbolji period godine kada i prije ljeta možete dovesti svoje tijelo, a naravno i lice, u dobru formu. Kako predstaviti Figurelu? Figurela je centar samo za žene, samo za nas, ljepši spol. To je prirodna metoda s kojom žene postižu rezultate stvarno ubrzano, jer pod temperaturom koja je jednaka temperaturi našeg tijela, 36,8 stupnjeva, znači potenciramo gubljenje centimetara na željenim dijelovima tijela. Idemo! Sa nama je danas i Irena, asistentica Figurele. Dobar dan. Vrijedna. Dobar dan. Malo će nam objasniti pobliže što je u biti kupova i kako funkcionira. Irena, hvala puno. A što ćemo sada raditi? Sada ćemo vježbati u kupoli. Znači, kupola je zagrijani termofiziološki medij u kojem se vježba. A s obzirom da je zagrijano, znači ubrzava se cijeli program ciljanog mršavljenja, dakle uglavnom se djeluje na ciljane zone, potiče se razgradnja masnoća i cijeli proces je ubrzan. Patricija, ovo su vaši proizvodi? Tako je, ovo su naši proizvodi, zdravi, prirodni proizvodi sa certifikatom. Nudimo ulje konoplje koje je jako bogato proteinima, ulje crnog kima koje je jako potreban za naš imunitet, onda je tu ulje podlanka i ulje marelice. Ulje marelice je odlično za kožu. I na kraju imamo i indijski trputac koji je jako dobar za poboljšanje probave. Irena, što je to iCoon? iCoon je najnovija tehnologija u svijetu aparata. Jedinstven je po tome što jedini radi 1180 mikrostimulacija na kvadratni decimetar tijela. Imamo varijantu tretmana za lice i tretmana za tijelo. Tretman tijela se sastoji od baznog dijela i fokusnog dijela. iCoonom možemo tretirati i lice? iCoonom se djeluje na opuštenu kožu, znači potiče se proizvodnja kolagena i elastina, djeluje se na gore, kako sitne, tako i na dublje. I
tretmanom se u stvari vraćaju stare konture lica. Još jedan sjajan tretman u figureli. Tako je, Borise. To je ozonska kupka, aktivni kisik koji pospješuje prvenstveno perifernu cirkulaciju, pomaže u smanjenju celulita, a isto tako djeluje poput peelinga da koža izgleda puno elastičnija, poboljšava se tonicitet, puno nježnija na sam dodir već nakon 3 do 4 tretmana. A to je stvarno istina. Gdje vas sve možemo naći? Evo, danas se nalazimo u Zagrebu, u Petrinskoj ulici broj 6, a još nas možete naći u Rijeci, Ivana Zajca 7 i u Zadru, ulice postrojbe specijalne policije 7. Eto, čekamo vas. Imamo još jedno iznenađenje za tebe, Mija. Mija, ovo je za vas. Puno hvala, uistinu se radujem i ovaj put ću ga uistinu koristiti. A nakon sjajnih tretmana u figureli, Patricija, hvala lijepo, mi idemo dalje.